Animaciju teksta unutar PowerPoint prezentacije radimo na način da označimo određeni tekst koji želimo animirati. Idemo na karticu Animation. I sada unutar podkartice Animation imate različite opcije kada stisnete ovdje na strelicu prema dole. Otvaraju vam se različite opcije animacija. Kliknemo na određenu opciju i sada nam se odmah pokaže kako će nam ta animacija izgledati. Time da tu animaciju možemo i korigirati, to jest staviti ovdje pod timing start, da li hoćemo na klik kada stisnemo ili enter ili lijevi klik miša, ili možemo znači biti previews prije ili after preview, znači nakon određenog koraka. Mi stavimo na klik duration, tu biramo koliko hoćemo da nam bude dužina trajanja te animacije. Možemo povećati na 4 recimo sekunde. I sada kod preview stisnemo preview da vidimo koliko nam se sada duže otvara ta naša animacija. Isto tako sljedeći recimo Word želimo animirati, kliknemo na određenu animaciju. Sa strane imamo ikonu Effect Options gdje možemo birati s koje strane hoćemo da nam se otvara. Da li želimo s lijeve strane, da li želimo sa desne strane i možemo odabrati opet kojom brzinom želimo da nam se otvara ta animacija. A pod delay tu možemo birati nakon koliko sekundi želimo nakon prethodne da nam se otvara. To jest kada kliknemo, pošto smo stavili on klik, nakon koliko da nam ide sljedeća animacija. I sada idemo provjeriti. Opet stisnemo preview. Vidimo znači da nam je prva znači preview. Prva nam se otvara, nakon toga sekunda prođe i otvara nam se druga animacija. Isto tako imamo različite vrste animacija gdje možemo si sami birati kako želimo da nam se animira nekakav tekst. Tako da označimo tekst, na primjer PowerPoint, idemo pod ikonu Add Animation. U padajućem izborniku imamo već ove standardne animacije, ali imamo i dole opciju More Motion Path. Kada kliknemo na More Motion Path, otvaraju nam se i različite druge animacije koje možemo kreirati. Odaberemo si određenu koju želimo i odmah nam se prikaže u pozadini kako će izgledati. Imate različite opcije. Isto tako možemo i odabrati tipa dijagonalu, stisnemo OK i sada kod te dijagonale vidimo da nam se prikazalo. Vi možete doći ovdje na kružić, kliknete lijevi klik miša i povući točno gdje hoćete da vam taj PowerPoint ode. Znači na koje mjesto, pa možete si staviti nekakve strukture ili nekakve komparacije na koju stranu će vam gdje otići određeni tekst. Opet možemo stisnuti preview da vidimo kako će nam to izgledati. Znači Excel lagano dolazi, nakon sekundi nam se pojavlja s desne strane Word, a PowerPoint nam odlazi do putanje koju smo odredili.